Dobar dan, nakon što nisam objavio ni jedan video tjedan dana zbog privatnih obaveza, evo danas ću objaviti jednu vrlo zanimljivu analizu partije s jednog od prošlih Grand Chess Tour turnira u standardu šahu u Bukureštu u petom mjesecu. Uglavnom u iščekivanju u stvari kraja ovoga Singifield kapa kojeg ću proanalizirati u više dijelova, odlučio sam jednu drugu partiju iskomentirati, ali prvo bi htio reći jednu stvar. Imao sam u stvari, dosta me ljudi pitalo hoću li igrati Title Tuesday i imao sam već recimo utorak namjeru odigrati oba Title Tuesdaya, no međutim problem je nastao što u stvari ono zadnji put što se dogodilo sa usporavanjem interneta nije problem kod mene, jer sam ja u stvari provjerio i sa operaterom i doma sa nekim ljudima koji su mi došli, internet je kod mene odličan. No međutim, u stvari Chess.com zbog valjda tolikih varanja na tim Title Tuesdayima je počeo dosta stvari usporavati i onda usporava ljudima koji streamaju i usporava nekim drugim ljudima i traže neke nove stvari, tako da je sad dosta nezgodno se uopće prijaviti, a u ostalom od sljedećeg utorka imaju nova pravila koja kažu da svaki igrač koji igra mora imati uz jednu kameru koja ga snima, mora imati još dvije kamere u sobi. Što sad postaje ono ko da se igraju profesionalni turniri za ne znam veliki nagradni fond, što ja mislim da će većini ljudi predstavlja problem. Ja moram vidjeti šta ću napraviti po tom polju, jer je dosta nezgodno. Nije mi čak problem, oni kažu da će se morati live streamati, nije mi problem live streamanje, nego sad stavljati dvije kamere, pa jedna tebe gleda, treća kamera, mislim, dosta je to komplicirano u stvari, ali onda eto, probao sam igrati onu arenu Kings što sam jednom objavio, no međutim opet se ista stvar događa i opet namjerno usporavaju, znači počeo sam igrati par partija i jednostavno u nekom trenutku minut ne mogu povući potez i piše ponovo povezivanje i onda kad otiđem raditi neke druge stvari radi perfektno internet, tako da je očigledno stvar do Chess.com-a, tako da ne znam, naš velemajstor Livajić mi je rekao jednu stvar da je možda da se on služi jednom drugom stvari, to je da isključi kućni internet i da uključi internet sa mobitela. A to je isto mislim komplicirano, ako je to stvarno moguće rješenje, ne kužim šta rade ovi na Chess.com-u, ali eto, to je tako, pa eto stvarno sam htio igrati turnire i nekako mi čak i lakše i zanimljivije i meni, ali jednostavno nema smisla kad ne mogu nijednu partiju odigrati normalno. Tako da vidjet ću za sljedeći utorak. Od sljedećeg utorka postoji samo jedan turnir, Title Tuesday igra se 5+0, ali moram vidjeti kako je to izvedivo sa svim tim kamerama i ostalim stvarima. Dobro, uglavnom, ovo što ću sada iskomentirati je partija iz petog mjeseca sa Grand Chess Tura između Pragna Nande i Abdusatarova i samo ću ispričati jednu stvar kako se neke ideje ponavljaju u šahu. Na primjer, ova partija je igran je vrlo popularna Greenfeldova indijska obrana. To je naravno najviše popularizirao u šahu u zadnjih 25 godina Svidler, pa poslije Vachier Lagrave i to je bila jedno vrijeme možda i na D4 varijanta broj 1 za crnoga. Sad su nekako se, šta ja znam, nekako dosta ljudi je počelo neke druge stvari igrati, čak i eksperti ko Svidler i Vachier, ali ne mislim da je to zato što su našli nešto za bijeloga, nego je problem Greenfelda je to što bijeli ima velik izbor varijanti i nije to lako sve zapamtiti. Tako da onda jednostavno odluče igrati nešto drugo da pokušaju više iznenaditi protivnika. Prije nego što pokažem ovu partiju između Pragna Nande i Abdusatarova, koji je na fenomenalan način pobjedio Prag, prvo ću pokazati tri partije okvirno od Carlsena, idejno govorim kako je Carlsen to igrao, i sve tri su u Greenfeldu. Recimo, znači ovdje, ovo je jedna od glavnih linija u stvari, ova pozicija, i sad recimo, ovo je jedna od partija Carlsena protiv Ivančuka. Znači lovac D3, B6, top C1, ovo je sve poznato, ima tu crni drugi mogućnosti. Uglavnom, nakon E6, dama D2, lovac B7,
bijeli igra potez H4 i pričat ćemo o toj ideji H4 u Greenfieldu, ali ta ideja je strašno postala popularna u stvari zbog Alfa Zeroa koji obožava vurati H4, H5, H6 i to je dodatno popularizirao engleski velemajstor Matthew Sadler u svojoj jako poznatoj knjizi, tako da ovo je jedan od vrlo važnih motiva, ne samo u ovoj varijanti. Uglavnom nakon H4 dama je 7, ovdje je baš nezgodno, mislim crni ne može uzeti dama H4, LG5, dama H5, vjerojatno mogu F3, poslije SG3, crna dama će pasti. Ovdje nakon dama je 7 bijeli igrao H5, top FC8 Ivančuk, E5, ovo je recimo Carson s 18 godina, E5 odličan isto potez jer ograničava crnog lovca, top C1, top C1, top C8, top C8, LC8, lovac G5 i sada, ne znam, na potez dama C7, lovac F6 i SC6, dama G5, ovo je već praktički izgubljena pozicija, ali idejno ga je u stvari uništio jer ovaj pješak isto važan tu bio cijelo vrijeme. H6, dama C1, recimo G5, lovac B5, lovac D7, D5. Ovdje se na jednom sve otvorilo i sad je na kraju crni predao jer je ostao bez figure. Uglavnom ono što sam ja htio pokazati kao motiv je taj potez H4 što je igrao Carlsen tada 2008. godine s Ivančukom. A taj potez je ponovio 2 puta poslije, ponovo u partijama sa Mameđarovom i sa Griščukom. Recimo nakon L3, C5, top C1, dama 5, recimo Mameđarov je igrao protiv Carlsena 0-0. Carlsen zagađa F3, zagađa D7, lovac E2, dama 5, rohada, dama A2, uzeo je pješaka jer može, međutim bijeli igra zagađa D2, dama 5 i opet H4. Znači dao je jednog pješaka na A2, ima pješaka manje i apsolutno je zadovoljan s ovom pozicijom i u stvari po nekoj poslije analizi bijeli je puno opasniji ovdje, recimo B5, H5, lovac B7, H6, lovac H8, E5, ponovo isti motiv kao protiv Ivančuka i to je napravio, doduše ova partija igra na par godina poslije, ali isti je motiv i vrlo je neugodno igrati ovo crnome i crni je već sada slabiji i bijeli jednostavno ovaj lovac na H8 je potpuno van igre i u stvari kad se to ono što je jako važno shvatiti je to da je dugoročno ovaj kralj u velikoj opasnosti jer uvijek je nekakva matna mreža oko njega. Treća partija koja je važna za pokazati je partija Carlsen Griščuk, gdje je Griščuk igrao dama A5, Carlsen dama D2, rohada, skakač F3, lovac G4, D5, B5, lovac E2, skakač D7, rohada. Sad ispada kao neće igrat H4, nije mu to ideja, lovac F3, lovac E3, C4, lovac E2, top F D8 i sada prvo F4 jer je htio oduzeti ovu točku E5 za crnog skakača i nakon skakač B6, lovac F3, dama A3 gdje već crni prijeti potez skakač A4 recimo kao moguća neka ideja, iako skakač 4 je vrlo nezgodno odigrat zbog E5. Bijeli opet odigrao potez H4. Vrlo nezgodno, znači na potez E6 sjedi opet H5. I opet ga je otvorio preko te strane i dobio. Ovo što se sad dogodilo u ovoj partiji između Pragdanande i Abdusatarova, Prag je sigurno znao ove 3 partije i znao je idejno šta tu treba igrati. I on je u stvari odigrao potpuno drugu varijantu u Greenfieldovoj indiciji, ali je došlo do iste ideje. Znači, igrala se ova pozicija nakon lovac G5, to je recimo rijeđa varijanta, skakač E4, lovac F4, rohada, E3, C5, CD5, SC3, BC3, dama D5, LE2, sve normalno razvoj, CD, skakač C6, rohada, lovac F5. Ovdje prije ove partije, ovo je relativno nov potez što odigrao Pragdananda, ali naravno to je vidio iz nekakvih drugih ideja kao što sam rekao od Carlsena
Prije se igrao potez najviše dama A4. I nakon dama A5, dama A5, sakač A5, sakač D2, top AC8, top FC1. Sad tu slijedi top C1, top C8, top C8, LC8, LC7, SC6. I tu ima dosta partija i na jakom nivou, ali realno je ovdje crni jako blizu remija u stvari i crni su to držali. Čak i jedna od ideja bila u stvari da se recimo pokuša nekako čak i ući u ovu poziciju. Igrat nešto u ovom stilu i da se jednostavno igra protiv ovog lovca. Jer ovaj lovački par nije dobar lovački par, što je ovako zanimljivo. Ovdje bijeli ima neke šanse, iako je crni objektivno bi trebao remizirati. Ono što je Prag odigrao u ovoj poziciji je potez H4. Naravno, sigurno je on to pripremio prije partije kao ideju. Vidjet ćemo, nakon topa AC8 slijedi potez H5. I ovo je već jedna možda od kritičnih pozicija u partiji, što je jako zanimljivo. Vrlo je teško kritizirati nekakav razvojni potez kod top FD8 i nakon H6 da makneš lovca negdje, nije sad važno. Ali ko što ćemo vidjeti u partiji, taj pješak je toliko neugodan, a ono što je jako važno reći, što nisam napomenuo prije, svaka završnica s ovim pješakom i sa ovim crnim kraljem je neugodna za stranu crnoga. Jer kralj nije dobro, kralj je uvijek u je u matnoj mreži, a druga stvar je problem je ovaj pješak na H7, koji ako slučajno nestane, ovaj pješak H je jako brzo izlazu. Uglavnom ovdje je najbolji potez bio potez u stvari GH5 i nakon skakač H4 koji je vrlo logičan potez, povući potez lovac G6. Ovo nije lako odigrati u partiji. Znači, mislim, lovac je ono skoro ko pijun što se kaže, ono doslovno je tu brani sve to, ali ipak je crni uzeo tog jednog pješaka i izgleda da je i po ocjeni kompjutera da je ovo sasvim dovoljna obrana za dovoljna obrana i da crni u stvari je sasvim ok i da je pozicija potpuno nejasna u stvari. Za vrijeme partije kao neko odigra H5, vjerujte mi, nije lako povući potez GH5 i poslije još staviti, neće sad naravno igrati crni potez lovac D7, jer ovdje nakon nekako lovac H5 je crni kralj je jednostavno brzo će doći pod udar, jednostavno G linija je otvorena isto, ali teško je igrati potez lovac G6 i smatra da je to ok, ali u stvari u ovoj poziciji je to bilo puno bolje. Ono što je zanimljivo, nakon top FD8 H6, crni je odigrao potez lovac F6, ja čak osobno i možda stavio lovca na F8. Zašto? Zato što barem štitim kralja i ipak imam na oku ovog pješaka u slučaju nekad ako lovac sa F4 otiđe, što može biti nekad važno. Nakon lovac F6, dama A4 sada. Sad mislim, sad nekakav dama A5, skakač A5, top AC1, to je sve ona ista pozicija koju smo mi pričali prije, ali s izuzetkom ovog pješaka na H6, to je ogromna razlika. Nakon top AC1, skakač C6, bijeli je odigrao potez A3, ne da potez skakač B4 koji je dosta bio važan, jer nakon skakač B4 crni bi prijetio skakač D3. I ovdje, nakon A3, E6, skakač G5, ovdje sad već prijeti puno stvari, ali jedna od glavna ideja je stvari lovac F3. I onda vjerojatno dolazi skakač E4, poslije skakač C5, skakač D6. Crni je odigrao E5, D5, skakač E5, top C8, top D1. I sad ćemo vidjeti kako Prag ima osjećaj za ne samo, ovo je ideja iz otvaranja. Pješak H6 je važan u središnjici, ali kako on osjeća kako može prednost narasti uz žrtvu i ulazak u završnicu. Nakon poteza lovac E7, on igra potez E4 i žrtvuje pješaka E da bi uzeo lovački par i nakon lovac G5, jer nema drugih mogućnosti, mislim, naravno lovac E5, lovac G5 nije toliko dobro, recimo nakon poteza lovac G7 čak je moguć potez lovac E7 i lovac F8. I onda je već ipak, malo je problem što je bijeli kralj isto dosta daleko i o tom treba razmišljati. Nakon poteza E4, lovac G5, lovac G5, lovac E4, lovac F6, sad možemo donijeti već neki zaključak. Bijeli je žrtvovao pješaka, ali bijeli ima sve. Dva odlična lovca, jak top i
pješak na H6 koji potpuno ograničava crnog kralja i ovaj pješak, vidjet ćemo poslije u partiji, taj pješak je na kraju u stvari odlučio partiju, ali to dugoročno se neke stvari u stvari mogu primijetiti da se ne događaju slučajno kad je ovaj pješak napadački na H6, a ovaj crni na H7. Naravno, jedan od razloga zašto je ovaj pješak i pao, zato što je ovaj kralj, crni mora stalno misliti o nekakvim matnim mrežama i o kralju na G8. Nakon skakač C6, bijeli naravno igra top D7, uzima 7. red, skakač B8, top E7, lovac D5, lovac G7. Vrlo nezgodan je ovaj lovac na G7, top D8, lovac B5, ovo je na neki način isto vrlo zanimljivo ograničavanje, iako mislim moglo se tu možda igrati nekakav potez kralj H2 i polako razvijati figure, kralj G3 recimo F3 pa možda kralj F4, nisam siguran da je možda trebao dopuštati uopće potez A6 B5 crnome bijeli. Znači nakon A6 lovac A4 B5 lovac D1. Ovdje je možda bila zadnja prava šansa da crnoga, on je jednostavno trebao reducirati materijal i žrtvovati svog pješaka viška na Davinom krilu. Znači ako poteza A5, recimo topa 7, B4, topa 5, skakač C6 i sada recimo sljedeće, čak i da se dogodi nešto u stilu ovome, ovo je puno bolje i puno lakše braniti nego braniti kad imate pješake na Daminom krilu. I ta pozicija, iako da se razumijemo, ovdje je moguć potezi B3, ali BA3, topa 3, ovo je puno lakše, jer jednostavno da postoje pješaci na Daminom krilu, onda postoje lakše bijelome igrati, jer crni mora misliti o drugoj strani. Ovdje je ipak puno lakše. Ovdje recimo nakon poteza, ovdje je moguće recimo i potez što sam ja mislio da na A5, možda mu je bila ideja lovac F6 nazad, ali recimo skakač D7, LC3, B4, AB, AB, LB, LE6. I to je ta neka pozicija gdje mislim da je čak crni blizu remija. Malo je stvari problem u stvari ovoga topa na E7 kojeg ne može crni uhvatiti, ali on ne može izaći. I onda bijeli će tu nešto igrati lovcima, ali nisam baš siguran. Morat će gurat pješake GF s nekakvom idejom budućnosti F5, ali nije to tako jednostavno izvedivo u stvari, jer ipak crni se može boriti protiv ova dva lovca sa ovim topom, koji može ići na B8, A8 i poslije ići možda negdje dolje. Ovdje znači nakon LD1 crni odigrao kvadrat C6, top C7, lovac E6, top C6, top D1, kralj H2 i nakon top D8, topa 6 možemo se opet zaustaviti. Ovdje će opet neko reći jednak materijal, raznobojni lovci, ali u stvari ovo je totalno izgubljena pozicija. Zašto je izgubljena pozicija? Zato što je kralj patiran, kralj je cijelo vrijeme u matu, ovo je dugotrajna slabost i bijeli u stvari na vrlo lagan način će otvoriti kraljevo krilo uz pomoć kralja i ova dva pješaka. Ono što je još nezgodno je što mora misliti o ovom B5 pješaku kojeg ne može promijeniti za ovoga A3 pješaka. I u stvari crnom je samo preostalo da čeka dok bijeli samo igra i pojačava poziciju. Znači lovac C4 topa 7, lovac D5 F3, topa 8, naravno nećemo promijeniti topove jer ovo je odmah remi. Top D7, LC4, top B7. Tu je bijeli možda i malo i čeko jer ne mora uopće nigdje žuriti. Malo da dobije na vremenu. Kralj G3, topa 8, kralj F2, top E8, lovac E5, nema veze, nazad, topa 8, G4, kralj G3, lovac E2. Lovac je u principu bolji u obrani iza u raznobojcima, ali ništa to ne znači. F4, topa 8, kralj H4, top C8, kralj G5, lovac D3, lovac E5, top E8, lovac D6, lovac C4, F5, došli i do toga, top C8, lovac E5 nazad, top E8, top D7, mislim bijeli crni ne može ni uzeti zbog mata. Čak i ovaj pješak je uzeo i ovo polje za lovca. Top C8, LF6 i sad je jednostavno više nije mogao čekati. Ovdje jednostavno jedna od ideja i lovac E7 po ulazak kralj F6, ne može to crni izdržati i čak u nekom trenutku jedan od motiva recimo nakon poteza
top A8 je uzet, jer naravno nakon FG6 top G7 je gotovo, kralj H8 top A7, kralj F8 top H7, a ovdje nakon poteza HG6 slijedi H7, kralj H7 i top D2 i top H2 i top H8 mat. Tako da ovo je evo recimo još jedan od tih primjera kako je taj kralj u stvari slab u ovoj poziciji. Uglavnom crni je uzeo GF, kralj F8 i sad ćemo još samo vidjeti kako je bijeli završio posao. Top B7, top A8, L7 šah, kralj 8, lovac B4. Sad u stvari tjera kralja na drugu stranu. Top A6, ne da kralj F6, ali to je nebitno. Top B8, kralj D7, top H8. I naravno neminovno sjedi top H7, top se miče na G7, H7, H8 neobranjivo i bijeli dobiva. Mislim, ideju koju je Prag sigurno vidio od Carlsena, vjerojatno iz te knjige od Sadlera, koju svakome preporučujem da pročita, jer je to jedna od najboljih knjiga u zadnjih 7-8 godina. Naziv te knjige je Game Changer, u kojoj je on u stvari analizirao partije od Alpha Zero, najjačeg kompjutera na svijetu, ali koji je poznat po tim H4, H5, H6 stvarima i gdje se može naći puno briljantnih pobjeda. Sigurno je Prag znao za tu knjigu, ali znao i za ove partije od Carlsena, jednostavno je ponovio ideju i stvari ga je idejno na briljantan način pobjedio. I po meni ova partija recimo jedno remek dijelo, i tu se vidi koliko bijeli radi na šahu inače i koliko prati i koliko je idejno jednostavno moćan igrač i čak realizacija kad se malo i promijenio neki raspored figura bila je besprijekorna i ovo je jednostavno kad se sada vidi partija, u stvari Abdusattorov najviše može žaliti što nije pojeo GH5 na H5 i riješio se tog pješaka, ali naravno da je to bilo teško za povući tada, a sad vjerojatno nakon partije on pomislio šta nisam, ali naravno da je to sada kasno. Ništa, što se tiče sljedećih videa, malo ću se orijentirati na Singifield Cup i na analizu i neki rezime turnira, a ovo ću morat vidjeti šta s ovim kamerama i Title Tuesdayom. To je stvarno postala sad već nauka kako igrate te turnire, ali dobro, nadam se da ću se uspjeti snaći. Ništa, eto, do sljedećeg puta, pozdrav.